Ljudi moji, 10 dana nisam bio u Stumble Guysu i odlučio sam sad da uđem da vidim šta se to sve promijenilo, kakav je to novi update stigo i šta se tu sve nalazi. Vi lajkujte ovaj video ako ste jedva čekali od mene Stumble Guys. Zašto nije bilo Stumble Guysa? Pa Impe je bio na utakmici opet u Milanu i zato nije stigo da vam snimi. Ali danas ide stream također. U 4 sata Impe streamuje Stumble Guys, novi update, tako da dođite svi da se zezamo i družimo, da igramo zajedno. Znači u 4 sata, link vam je dole u deskripciji i prvi u chatu, tako da obavezno svi dođite u 4 sata, Impe streamuje Stumble Guys. A sad ajde da vidimo šta je to sve došlo u Stumble Guys. Kao što vidite, evo mog akauntića i kao što vidite imam 149 trofeja, tako da fali mi jedna kruna, ne trofejavih kruna, fali mi jedna kruna za 150, što je odlično. Imam ovdje nešto tokena, imam nešto gemova, što znači da se može nešto i kupiti. Šta? Pa Stumble Pass, tako je ljudi moji. Ajde, doći ćemo do Stumble Passa da vidimo šta to ima ovdje. Evo, kao što vidite 0.42 i onda ima ovdje još nešto. Ovdje vidimo na 0.42 dva nova skina. Ovaj nevidljivi brat i ovaj Rey Mysterio. Zvaću ga Rey Mysterio zato što je isti ko onaj iz Catchera, Rey Mysterio. Ok, kaže dobili smo dva nova footstepsa, 4 nova emota, 4 nove animacije i 2 skina. Ok, to je to što smo dobili izgleda. Nije baš neki update što se toga tiče, ali evo imamo i ovdje nekog unicorna. Dobro, ja ovo definitivno neću uzeti, šta će mi unicorn, čoveče. Ima ovo ljubičasti ovaj neki. Ko je ljubičasti, čoveče? Da vidimo gdje dođe ljubičasti, je li to legendary možda skin? Ljudi! Novi special skin! Novi special skin, Ametix Nyx se zove, Nyx. O, gledaj što si ja, čovječe. Pa znao sam, rekao sam da će doći novi special skin i evo ga. Mogu vam reći da je dobar. Imamo zeleni special, plavi, žuti, naranđasti i evo ga ljubičasti. Aj, ovaj skin ću da ganjam, jedva čekam da dobijem ovaj skin. Još ima i krunu kao što vidite. Kako dobar skin, jako mi se sviđa. Obavezno ocijenite dole ovaj skin od 1 do 10, moja ocjena čista 10. Ok, da vidimo šta to još ima. Imamo tog nevidljivog brata sa naočarama, zanimljiv skin. Imamo Supergirl, ne Supergal, vidimo ovdje SG rekao Supergirl, pošto ona je Superguy. Ok, dobar je ovaj skin, znači ženski skin od ovog brata, što je ok, definitivno. Imamo unicorna, joj gledaj, unicorna, čovjek, što će mi sprinkles, neka hvala ne trebam. Jel ima nešto u epic skinovima? Tu je ovaj Rey Mysterio. Dobar skin, čovječe, da čekam njega da dobijem. Jel ima nešto u Reyrovima? Ne znam, jel ima nešto ovdje? Pa da, to je to uglavnom. Pa zadovoljan sam što se tiče skinova, definitivno sam zadovoljan, sam nisam zadovoljan što se tiče mape, nismo dobili nijednu novu mapu, ali nadamo sad ćemo uskoro. Ok, tu nam je i Stumble Pass. Šta se to nalazi u Stumble Passu? Pa vidi, ovaj skin ćemo odmah dobiti čim kupimo Stumble Pass. Pa nisam to očekivao i gledaj kako izgleda, isto ko da je special, ono tipa fazon. Ok, nije loše, tu su nam animacije, tokeni, gemovi, animacije, footsteps, dobro, no sve što inače dođe u Stumble Passu. Sam očekivao, ljudi moji, malo drugačiji Stumble Pass, a ne isti ko svaki put, ali hajde, dobro, nema veze. I evo ga, ovdje imamo legendary Mr. Invisible. A vidi čovječe, zanimljivo. I onda imamo, ljudi moji, ovo srce što već imamo, dobro, trebalo smo dati neki novi taj special emote. Okej, ajde da kažemo, kupit ću, evo, Stumble Pass, nije nikakav problem, tako da idemo. Aktivira Impe, evo ga, aktivirao, odoše gemovi i evo ga, sad možemo da osvajamo skinove. Definitivno ćemo ovo sad da osvajamo, znači pobjedit ćemo 1, 2, 3, nemam pojma nija koliko trebamo i hajde da dobijemo taj novi skin. I kao što vidite u šopu imamo, ljudi moji, ovaj zagarantovan Mr. Sprinkles, jel se tako zove, Sprinkles, 1000 gemova, definitivno ja to neću uzeti. opet da trošim na to gemove, nema šanse, neka ćemo ga kasnije dobiti možda dok budemo vrtili spinove. I hajde evo da zavrtimo 3 nova spinčića, 3 nova free spinčića, da vidimo možemo slučajno dobiti nešto novo iz free spinova. Kad bi dobio, to bi bilo jako zanimljivo, ali ne moram. Evo ga, dobio sam neki skin, duplikat, dobro, mislio sam da ga nemam. Ok, idemo na sljedeći spin. Hajde da završimo ove spinove i onda da odigramo jedan game, da vidimo šta možemo da odradimo. I evo ga, 15 gemova. Ok, nije loše, nisam vidio nikakav novi skin. Ne znam da li uopšte ima tih novih skinova u spinovima. Kontam da ima ona Super Gal. Ok, dobit ćemo jedan token. Oh my god, dobili smo jedan token. Dobro, nema veze ljudi moji. Hajmo mi da odigramo jedan game. Jel može? Obavezno dođite danas na live jer ćemo tu da dobijemo, tu ćemo da ganjamo special skin. Jel može? Obavezno svi dođite, čekam vas. Znači, impe streamuju 4 sata, link vam je dole u deskripciji. Recite mi ljudi, jel neko možda od vas dobio novi special skin? Mora da je neko već dobio. Mora da je neko već imao sreće da dobije. Ja jedva čekam da ja dobijem. Jedva čekam, ali stvarno jedva čekam. Ajme impe boostaj se, ova kopačka je definitivno najjača. Ali krivo mi što nisu dodali neki novi special emote, čovječe. Baš mi je to krivo. I ovaj, na primjer, Stumble Pass se završi bukvalno za par dana. I to je to. Onda ti moraš sljedećih 20-25 dana da čekaš i da ništa više ne dobijaš. Ali haj, dobro, nema veze. Valjda se sjeti sljedeći put da naprave neki stvarno dobar update. Oa, bam, uj. Oa, bam, dobro je. Uspio sam. Što se sudari smo. Dobro, uglavnom sam ljudi moji se kvalifikovao. Idemo u sljedeću rundu. Znači, ubrzo ćemo dobiti taj novi skin Rey Mysterio, što je odlično. Evo je sljedeća mapa Pivot Push, tako da hajmo i ovo da pređemo. Da vidimo mogu li ja ovo preći, da idemo odmah u finale. Joj, da nam je došla kakva nova mapa. Kako nisu napravili, imali su vremena. Ali stvarno, kad su posljednji put izbacili mapu? Jel prije mjesec dana na onom updateu? Jel možda čak i prije? Ne sjećam se. Ali vidite da je davno, čim se impe ne sjeća. Ne, ja ne mogu da vjerujem. Ali ja stvarno ne mogu da vjerujem. Jel moguće da sam toliki baksuz, nekome gurnu direktno na onu i eto neću otići u finale. Pa ovo nigdje nema ljudi, moji ljudski, gledaj ovo. Aj, nema veze. Evo, ispali smo, tako da idemo sad da spinamo jedan spin. Da vidimo da li možemo slučajno da dobijemo novi special skin. Imamo 1%, tako da ajde da vidimo. Vrti se, da li ga gema, ne vidim ga. Vidim onaj običan special. Ništa. Ajde, odradit ćemo još jedan. Jel može? Znači, još jedan odradimo da vidimo da li ćemo imati sreće. 3-4 sat. I da vidimo. Ima li gdje novog special skina? Ne vidim ga još. Nema ništa. Dobro, sad smo bili blizu speciala. Mislim, bilo dobro da dobijemo bilo kojeg radi duplika, da bi radi tokena, jel tako? I evo je finalna runda, impe napokon došao do finala. Ozbiljno vam kažem, drugi pokušaj, evo uspio sam. Ono je prvi pokušaj kad me onaj gurno i kad sam udario ono i pao. Evo ovo je drugi pokušaj, idemo u finale, ali mogu vam reći, biti iskren, jedva sam prešao. Zaboravio sam igrat Stumble Guys, čovječe, jako teško igrat Stumble Guys iz nekog razloga. Mora se ipe ponovo naviknuti, ali nema veze, zato su nam tu streamovi i polako ćemo da se naviknemo. Nije nikakav problem, još kad dobijem special skin, to će biti odlično i kad bi ovdje pobjedio, to bi mi vratilo motivaciju. Znate kako bi mi to vratilo motivaciju? Niste ni svjesni ljudi moji. Ali dobro, nema veze, samo laganini. Impe će pokušati ovo da riješi bez ikakvih problema. Jedan je samo pao, tako da i dalje je jako teško. Ljudi naučili igrati, ljudi jako dobro igraju. Posljednje što sam igrao jeste turnir na streamu, ljudi moji. Taj turnir sam jako dobro odigrao. Ok, idemo dole polako, sad ćemo ovdje da skočimo. I dalje samo jedan po eliminisan. Joj, a, eto ga. Impel mini san. Nema šansu. Nema šanse, ne mogu da igram protiv profesionalaca. Ali dobro, nema veze, nije nikakav problem. Opet je dobro, došao sam do finala. I evo ga, evo ga, evo ga. Možemo da klejmamo, čovječe. Neke zanimljive stvarčice. Evo ga, lucky spin. Da vidimo šta možemo da dobijemo tu. Evo ga, vrti se, vrti se, vrti se. I ništa, logično da ne možemo dobiti ništa. Dobit ćemo neki common obični bezveze. Još je duplikat, to je 2 tokena. Ali nema veze, evo nam tu našeg epic skina novog, novi Rey Mysterio, da, da. Idemo ga klejmati, vrti se, vidi što se vrti, evo ga, dobili smo. Dobili smo, Lukador se zove. Ma kakav Lukador, ja ću njega zvati Rey Mysterio. Equip now, ok. Da vidimo kako izgleda. O, kako brutalan. E, sa njim igramo na live-u u 4 sata. Obavezno svi dođite, čeka vas Impe. Link je dole u deskripciji i u komentaru. Tako da, ljudi moji, obavezno dođite. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada, ljudi moji, jedan veliki pozdrav i ćao!